50 pravila za bolji život. Mudrost koja mijenja sve. 1. Radi naporno, ali pametno. Ne mjeri uspjeh količinom uloženih sati, već rezultatima koje postižeš. 2. Voli bez straha. Ljubav nije slabost, već najveća snaga. Ali voli one koji to zaslužuju. 3. Porodica je tvoj korijen. Ne zaboravi one koji su te podigli, jer kada dođu oluje, oni su tvoja sigurna luka. 4. Prijatelji su tvoj odraz. Budi s ljudima koji te podižu, a ne s onima koji te vuku na dno. 5. Tvoj um je tvoj alat. Hrani ga znanjem, jer bez rasta uma nema ni rasta života. 6. Ne troši vrijeme na žaljenje. Lekcije dolaze iz grešaka. Žali manje, uči više. 7. Novac je sluga, ne gospodar. Radi da živiš, ne živi da radiš. Novac je alat, ali sreća dolazi iznutra. 8. Zdravlje je tvoje najveće bogatstvo. Ne zanemaruj svoje tijelo. Bez zdravlja ništa drugo nije važno. 9. Strpljenje donosi nagradu. Velike stvari ne dolaze preko noći. Nastavi i rezultati će doći. 10. Ne odustaj od snova. Ako vjeruješ u svoj put, niko te ne može zaustaviti osim tebe. Pouka. Ne čekaj savršen trenutak. Počni sada. Primijeni ovih 10 pravila i gledaj kako se tvoj život mijenja. Podijeli ovu priču s nekim kome su ove lekcije potrebne. Pitanje za pratioce našeg kanala. Da li želite da objavimo sva životna pravila u jednom videu ili u 5 short video verzija? Podijelite vaše mišljenje u komentaru. Pretplatite se besplatno na vodič za bolju budućnost i ostavite like. To će vas svega koštati 3 sekunde vremena. Ostalo je besplatno zauvijek. Hvala što nas pratite. Ćao ekipa!